odustajanje i povlačenje. Iskoristila sam sve zidove i preprepke u životu da bi se pred njima ne bi stala, nego da bi se od njih, kao i u plivanju, odgurnula i bila još brža, snažnija i izdržljivija. Uvijek sam s ponosom isticala da dolazim s ljeta, čarobnog otoka Odiseja i Svetog Pavla, o kojem je danas puno govoreno. Malo ljudi zna da sam ovdje dolazila pred velika natjecanja na samo par dana. Zvali smo to super kompenzacija, a običnim riječima je značilo plivanje u moru, brzih, kratkih dionica i mamina prehrana. Tijekom mog života ljet je ostavio i još uvijek ostavlja snažan utisak na cjelokupnu moju djelatnost. I danas mi je teško zamisliti da sam uspjela biti svjetska europska rekorderka i osvajačica medalja na najvećim natjecanjima, a da istovremeno dolazim s otoka koji nema baze. Moj život me nekad više podsjeća na priču o Bob Timu s Jamajke koji se plasirao na olimpijske igre nego na stvarni život. Od brojnih medalja na najvećim svjetskim i europskim natjecanjima do rada s malom djecom i želje da im ugradim ljubav prema plivanju i tjelovježbi za cijeli život, preko rada s djecom s teškoćama u razvoju i njihovim roditeljima, do suradnje s predstavnicima i donosiocima odluka na lokalnim i nacionalnih i lokalnih politika, sudjelovanje u raznim sportskim i stručnim tijelima. Uvijek sam promicala ljudske vrijednosti, jednakost, volonterstvo, humanitarni rad i solidarnost među ljudima, ali i zastupljenost žena u upravljačkim tijelima. Moj rad danas posvećen je javnom djelovanju, odgoju i obrazovanju. Projektom kojim sam pokrenula sa svojim timom u posljednju godinu i pol dana uključili smo najviše djece s teškoćama u razvoju sport nego što je iko do sad napravio. Projekt je proglašen najboljim hrvatskim sponzorstvom te bio nominiran za najbolje europsko sponzorstvo. I predsjednik Republike Hrvatske je zapazio dalekosežnost moje djelatnosti, dodijelivši mi odličje reda hrvatskog pletera slikom Franje Tuđmana, a Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta dodijelilo mi je najveću državnu nagradu Franjo Bučar. Danas, okićena nagradom uz poštovane laureate u ovoj dvorani na kojima čestitam, u srcu našeg nacionalnog parka Mljet, moram vam priznati, u mom srcu je velika radost. Ne samo zbog ove nagrade, nego i stoga što sam uvjerena da će ova nagrada doprijeti i biti poticaj danas i sutra mladima na ovom otoku i biti im inspiracija da ne prestanu slijediti svoje snove i reći im o važnosti sporta za njihov cjelokupni razvoj kao ljudskih bića. Drago mi je da je upravo planinarsko društvo danas nagrađeno, jer to govori o zamahu kretanja među odraslima na ovom otoku. Vjerujem da kretanje već danas može kreirati pozitivnu energiju i dati poticaj ljudima koji ovdje žive. Drago mi je da sam na ovom putu uvijek imala one koji su me podržavali. I stoga sam naučila da uspjeh je uspjeh kad ga dijelimo s drugima. Duboko zahvaljujem svojoj obitelji danas ovdje, osobito mom suprugu Borisu, mojoj kćerci Luciji i mom sinu Vidu. Hvala svim mojim gostima na dolasku. Hvala svima vama, dragi gosti, mlječanke, mlječani. Hvala, dragi sumještani, što ste me se sjetili. Ne možete zamisliti koliko mi ovo priznanje znači. Ujedno mi je ovo priznanje i poticaj i za nastavak rada u sportu kroz rad s mladima, što radim već skoro 20 godina, potičući da kroz sport grade samopouzdanje i samosvijest, jer jedino samopouzdane osobe mogu biti ravnopravne članice društva ovog otoka. Hvala vam svima na priznanju. Hvala Ana na ovim lijepim riječima. Zahvaljujem se i drugima koji su dobili nagrade. Zahvaljujem se našim gostima. Zahvaljujem se svima koji su
nazočili ovoj svečanoj sjednici i u ovom trenutku zaključujemo 19. svečanu sjednicu Općinskog vijeća općine Mljet i pozivam vas da dođete na domjenak i da se malo opustimo uz glazbu našega pera.